Evo, hvala lijepo, dobro večer svima. Ja neću puno govoriti, kad da djela govore više od djeli. Otvorit ću vam ima da dama će otvoriti u kolici, da neću pratiti nje. Ja se ne otvaram toga dosta, nije meni da otvaram. Nije da se nađemo zajedno i da demonstriramo da ono što se dogovorimo na djelu. Prije godine nešto danas smo to obećali, napravili zajedno, hvala vam na što smo zajedno napravili. Ovdje predstavnica ministarstva, koliko znam da smo otvarali prostor, ima neke administrativne barijera i ministarstvo to treba što prije riješiti da bi mogli dodatne korisnike primiti u vaše prostore, iako treba još ćemo dati prostor. Prema tome, iza nove godine, nadam se da ćemo i to otvoriti. Poštovani gospodine predsjedniče skupštine, poštovani predstavnici ministarstva, naše pravobraniteljice i osoba s invaliditetom, dragi prijatelji, dragi Jozanovci. Ovo je, neki dan smo upalili adventsku svijeću na Jelačić placu. Ta adventska svijeća će svoje finale odraditi u svjetlo Betlehemsko koje nas je približilo. Ovo je mjesec došašća, darivanja, pa i mjesto i mjesec svjetla. Ali kad se kaže Ozana, onda se crtu prije svega treba reći da je to veliko Ozanino srce, široka duša, puno ljubavi, puno optimizma, puno nade, puno entuzijazma. Neka to tako bude i u budući. Hvala svima volonterima, svima koji to veliko srce, tu veliku ljubav, taj veliki entuzijazam, taj veliki optimizam, tu veliku nadu šire geometrijskom progresiju. Ali ima ništa ljepše u adventsko vrijeme, vrijeme došašća, vrijeme darivanja, nego darovati jedan drugome osmije i svaki dan pokušati učiniti jedno dobro djelo više nego prethodni dan. Osmijeh nas ništa ne košta. Učiniti dobro, najbliže, a posebno na potrebi, je najveći dar koji ga Bog čovjeku može dati. Zato vas pozivamo da taj Boži dar koji je ponekad kod nas zatomljen, pokažimo ga u ovom glavdanskom adventskom vrijeme. Hvala još jednom svima i pozivamo, evo, mladu damu ovdje u kolicima, da ona ide prva i da uđemo u branu i da radimo izložbu.